Postoje 3 kratka vokala, osnovne oznake u arapskom pismu koje pokreću harfove, to jest međusobno ih povezuju i tako dolazi do riječi koja ima svoj smisao i značenje. Damma je naziv za oznaku koja se uvijek nalazi iznad harfa i izgovara se kratko u, kao na primjer u riječi džuma. Izgleda poput malog zareza iznad harfa, ili bolje rečeno izgleda poput male nakriljene devetke, a piše se kao što se vidi na slici. Fatha je naziv za oznaku koja se uvijek nalazi iznad harfa i izgovara se kao kratko e, kao na primjer u riječi reče, dok se kod sljedećih harfova izgovara kratko a, pa kažemo qa, ha, ha, sa, da, a, ga, ta, za. Izgleda kao tanka kosa crta napisana iznad harfa, a piše se kao što se vidi na slici. Kesra je naziv za oznaku koja se uvijek nalazi ispod harfa i izgovara se kratko i, kao na primjer u riječi biti. Izgleda kao tanka kosa crta napisana ispod harfa, a piše se kao što se vidi na slici.